sam Buzuk, to zapovjednik sam oklopne jedinice prve bojne Erceg Stjepana. Želio bih samo ovo kazati da se u nas u Konjičkoj župi spoje, sjedine pod jednu komandu, pod jednu zastavu i da idemo oslobađati onog agresora koji nas ubija sviju. Zašto se borim? Za Herceg Bosnu. To jest za Herceg Bosnu koja je određena, koja postoji, koja u HVO, sastavu HVO-a. A trenutno sam u diverzantskoj grupi i tu će ostati do kraja. A neprijatelj mi je svako onaj ko stane na put to Herceg Bosnu. Svatko onaj. A izlišno je priča da se na neprijatelj svima nama četnici, to je jasno, ali bilo ko da spriječi tu Herceg Bosnu, ja se pred njega boriti. Treba reći da brigada Hrvatskog vijeća obrane Herceg Stjepan, zahvaljujući i ovim junacima, ima svoju boju, svoj miris i okus, ima svoj imidž. Put te brigade prati legenda i pjesma, a pjesma zavičajna čula se i u Turiji, i na Drecelju, i u Vrbićima, u Ovčarima, u Konjicu, u Obrima, u Bijeloj i na drugim mjestima. Sa punim pravom se može reći da je hrvatski narod u ovome kraju srastao sa svojom brigadom, a u toj slavnoj brigadi, osim Hrvata koji čine ogromnu većinu, ima i pripadnika drugih narodnosti koji žive na ovom području najsjevernije Hercegovine. Gdje je tata? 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 G
Ne znam. Pa da, pa je slavno. Ispravi ovo, pusti. Ne može. Prva je ta vojska drži pušku. Ima odmijen stoj predi, ali... Jako i kuk. Kad si jedna na slavci. Ista kruzada. Hercegovina se nekada zvala Hum ili Zahumlje. U drugoj polovini 15. stoljeća dobila ime po Stjepanu Vukčiću Kosači, velikom vojvodi Bosanske države. Po njemu Hercegu i njegovom vojvodstvu prozvala se Hercegovina, a sjeverne granice općine Konjic, granice prema Bosni su i granice Stjepanova vojvodstva. Sa ovih konjičkih prostora cijelom Hercegovom zemljom, neka se i to zna, upravljale su dvije najpoznatije vladarske obitelji srednjega stoljeća, Stankovići i Kosače. Eto, tu i takvu tradiciju čuvaju i njeguju pripadnici brigade Herceg Stjepan, a zapovjedništvo te brigade njen je mozak i srce. Ono bdi nad nekom novom današnjom kartom. Dočasnici i časnici zajednički kuju planove. Kako što bolje... Brigada Herceg Stjepan ima sve naravne uvjete da istinski postane slavna, da tu slavu stekne i sačuva hrvatskom narodu u konjičkom kraju, a istovremeno da, kao što i pjesma kaže, sačuva slavnim i ime koje nosi, da zauvijek brani i obrani Konjic, Jablanicu i Sjevernu Hercegovinu, sjeverne granice Herceg Bosne. Konjičani sad imadu, divno ime za brigadu, Herceg Stjepan slavno ime, ponosni smo svi sa njime. Herceg Stjepan slavno ime, ponosni smo svi sa njime. Nek se zna, nek se zna, brigade sam vojak ja, nek se zna, nek se zna, granitna smo obrana. Nek se zna, nek se zna, brigade sam vojak ja, nek se čuje, nek se pamti ime Herceg Stjepana. Konjic svoju dušu ima, ne damo ga zlotvorima. Konjic svoje srce ima, ne damo ga dušmanima.